dragi moj, opet smo zajedno u našoj emisiji Mamre. Mamre hrast, mamre drvo, gdje dolazi Bog i gdje želi razgovarati s tobom. Tako se dogodilo Abrahamu, to će se i tebi dogoditi. Samo pitanje je, nosiš u svom srcu želju i čežnju za gospodinom koji dolazi. Abraham je očekivao potpuno ispunjenje riječi, Abraham je očekivao potpuno ispunjenje blagoslova, to da će dobiti potomka, to da će dobiti zemlju. Što ti očekuješ od Boga? Što za tebe je najvažnije? Zdravlje? Bogatstvo? Novci? Ili možda Božja prisutnost? Pozivam vas, evo da danas poslušamo odlomak Svetog Evanđelja po Marku, 7. glava, 31. redak do 37. retka. I nakon toga proći ćemo u jedno razmišljanje, duhovno razmišljanje, kako Božja riječ djeluje u mom i u tvom životu. Ali naravno započnimo naš susret znakom Svetoga križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molimo te, Oče, otvori nam naše oči silom svoga Duha, Duha Svetoga koji si nam poslao zajedno sa svojim Sinom koji živiš i vladaš po sve vijeke vjekova. Amen. Dragi moji, molitva je vrlo važna zato što Duh daje snagu da može nam se ta riječ očitovati. Riječ koju čitamo, a upoznajemo Markovo evanđelje. Kad god čitamo evanđelje ili sveto pismo kod kuće, molimo Duha Svetoga da nas vodi, da nas dovede u svu istinu. Da možemo prepoznati ono što Bog nam želi poručiti, a puno toga ima za poručiti. Ja vjerujem da mnogi su se već sami uvjerili u snagu Božje riječi. Potražimo si također taj mamre u našoj kući. Možda to će biti negdje u tvojoj sobi. Svakako preporučujem vama, kad god je otvorena crkva, uđite, budite s Isusom na meditaciji, osluškujte Božju riječ. A svakako prvenstveno to je sveta misa. Evo, nema ljepšeg susreta s Isusom kao što je u svetoj misi, u sakramentima. Dragi moji, čitajući evanđelje Markovo, upoznajemo Isusa koji se očituje, koji pokazuje svoju ljubav i svoju brigu za tebe. Čovjek kaže, baš me briga za njega, baš me briga za ono, za ovog. A Isus kaže, briga me za tebe, u smislu, brinem se za tebe. Želim biti s tobom, želim tebi omogućiti spasenje. Želim da budeš sa mnom na nebu i tamo tvoje mjesto. Evo, dragi moji, poslušajmo sada riječi iz Evanđelja 7. glava, 31. do 37. retka. Zatim se ponovno vrati iz krajeva Tirskih, pa preko Sidona dođe Galilejskom moru u kraljeve Dekapolske. Donesu mu nekog gluhog mucavca, pa ga zamole da stavi na nje ruku. On ga uzme nasamo od mnoštva, utisne svoje prste u njegove uši, zatim pljune i dotakne se njegova jezika. Upravi pogled u nebo, uzdahne i kaže mu Efata, to će reći otvori se. I odmah mu se otvoriše uši i razriješe spona jezika, te stade govoriti razgovjetno. A Isus im zabrani da nikome ne kazuju što im je on više branio, oni su to više razglašavali. I preko svake mjere zadivljeni govorili, dobro je sve učinio, gluhima da je čuti, njemima govoriti. Dragi moji, trebali bismo pomalo se iznenaditi ozdravljenjem gluhog mucavca. U tim evanđelskim odlomcima čitamo kako je Isus jednostavno ozdravljao sve koji su mu dolazili. Činio je to jednostavno riječju, jednim gestom. Isusova riječ je takva, kad govori, onda ona to stvara. Ovo je zanimljivo. Ili neka gesta, vrlo obična gesta, i ta gesta predstavlja nešto, ne samo da predstavlja, ona djeluje. Ozdravljenje nepoznatog čovjeka koji je bio gluh i nije mogao slobodno govoriti, ukazano je poput, ja bih rekao, jedne predstave, pa malo s čudnim gestima, naravno. Isus stavlja svoje prste u uši, prstom svojom, dakle, pljuvačkom dotiče se tuđeg jezika. To nas mora zbuniti. Možete si samo zamisliti da se susrećete sa nekim nepoznatim muškarcem koji vam stavlja svoje prste u uši. Pa to je malo čudno, jer taj dio tijela je dosta intiman. Ili staviti, pazi, svoju pljuvačku u usta drugoga.
Ma mislim, to već prolazi granicu i svaku mjeru. Ali, upravo to čini Isus onom muškarcu. Zašto ove geste? Taj čovjek ne čuje i ne govori. Jedini jezik koji može komunicirati ili možemo se s njim kontaktirati je jezik doticaja i gesta. I moguće je da su s njim kontaktirali takvim jezikom, jezikom gesta i dodira njegovi najbliži. On samo to može razumjeti. Isus govori jezikom koji taj čovjek zna. Da mu je govorio, naravno ne bi ni čuo. Zato se služi tolikom bliskom i jednostavnom gestom. Poručuje mu, znam kako se osjećaš i znam da trpiš zbog nemogućnosti komuniciranja s drugima, ali ja sam s tobom. I to je ta Božja briga za čovjeka. Ja sam s tobom. Stalo mi je do tebe da budem s tobom. Ozbiljno. Inače, kada nam se Bog obraća, on uvijek govori na način da ga svi mogu razumjeti. Zamislite da Bog nam se obraća na način da mi ne razumijemo. Ma to bi bilo čudno. Neko želi komunicirati s tobom, ali ne želi da prepoznaš njegov jezik. Tako nije s Bogom. Iako, možda taj jezik ponekad u crkvi postoji malo kompliciraniji zbog naziva, zbog teoloških izraza, ipak možemo shvatiti tu poruku. Ukoliko slušamo i tražimo, pitamo i propitujemo, možemo shvatiti Božji glas. Bog uvijek govori na način na koji konkretna osoba može primiti Božju poruku, ako to doista želi. Zato sam vas na početku pitao, brate i sestro, ti koji me gledaš sada, što želiš? Što ti želiš? Znaš što želiš? Osim načina konkretna govora, postoji još i ovaj detalj, mali detaljić. Isus uzima gluhog mucavca na samo od mnoštva. Isus želi biti s bolesnikom u četiri oka. Tu ulazi u vrlo intiman odnos s čovjekom kojega pozna i želi njegovo ozdravljenje. Govori mu razumljivim jezikom, govori mu da ne samo pozna njegovu tešku situaciju, nego sam želi biti u njegovom položaju, u njegovoj koži. Što mislite? Zna li Bog o svim vašim trpljenjima? Ali ne zato što je čuo od vas, nego zato što ih je sam iskusio. Mislim da većina od nas misli da je Bog sasvim u redu, ali On ne prolazi kroz teške situacije u kojima se mi nalazimo, jer je On Bog, pa kako može trpjeti? Ali to nije istina. Zapitajte se sami, zamislite malo, promislite. Najteže situacije iz vašeg života, zamislite te situacije. Uzmite još jednom u obzir. I onda se zapitajte, je li Isus te situacije proživio zajedno s vama? Imate li problema s novcem? On ga nije imao. Iako su mu darovali, ali zajedno sa apostolima imali su zajedničku blagajnu. Tih par denara dijelili su na 12. Trebate li stan ili kuću? Ne možete bez toga. Ni on to nije imao. Jeste li izgubili nekoga koga ste jako voljeli? I Isus je izgubio svoga oca u svojoj mladosti. Ubijen mu je bio prijatelj i rođak, Sveti Ivan Krstitelj. Pogledajte da je to sve prošao. Bojite li se smrti? I Isus se bojao u Getsemanskom vrtu. Jesu li vas izdali, prevarili muž, žena, djeca? I njega su izdali prijatelji. I to sve do smrti. Jesu li vas ozbiljno omalovažavali, klevetali, ogovarali, možda pretukli? Pogledajte njegovu muku i patnju. Pa si sami odgovorite. No, on pozna te. On pozna tvoju situaciju i svaki i najmanji problem tvoje svakidašnjice. Poznao je dobro što je umor i to da čovjek više nema snage. On, kao Bog i čovjek,
koji je kod svoga oca, dobro zna što ti proživljavaš. I govori ti, znam što se u tebi događa, ne zato što si mi to ti rekao, nego ja to isto svaki dan proživljavam zajedno s tobom, jer sam to već prije tebe prošao. Upravo to Isus govori onom čovjeku. Znam što znači imati zatvorene usta, jer su mi ih zatvorili. Znam što znači imati zatvorene uši, jer nisu me slušali. Bar ne svi. Isus čini još nešto vrlo jednostavno. Sjeo je kraj njega, pogledao je u nebo gore i uzdahnuo je. Zašto je Isus pogledao u nebo? Jer jedino što je taj čovjek znao učiniti je bila mogućnost gledanja. Taj mucavac, on je mogao gledati. To je sve što je znao, to je sve što je mogao. On je imao dobar vid. Zato Isus usmjerava njegov vid prema nebu. Kaže, gledaj gore, gore gledaj. On ga poziva da pogledaju Isus i taj mucavac zajedno u nebo, gore, prema Ocu. A iza toga Isus je uzdahnuo. To je jako lijepa riječ, uzdahnuti. U knjizi Postanka čitamo da je Bog stvorio čovjeka i udahnuo u njega svoj dah. To je ta ista riječ, udahnuti. Na grčkom ekstenaksen. I to još u aoristu. Prema tome, Isus i sada udahnjuje u tog bolesnog čovjeka svoj dah, ruah, i čini ga novim. I na kraju mu kaže, efata, to znači, otvori se. U tom trenutku sve se promijenilo. Ono što je zanimljivo, držeći se, naravno, grčke riječi, jer tako je napisano evanđelje, vidimo također u knjizi Postanka da Bog dolazi Adamu i Evi svakog dana kada je vjetar puhao, odnosno, dakle, taj povjetarac se osjetio, to je taj dah, ista riječ, ruah. Moguće da Isus poručuje gluhom mucavcu, gledaj u nebo, ja i ti sada gledamo u nebo, hajdemo se vratiti na sam početak, gdje je sve započelo. Zajedno s Isusom pogledajmo i mi u nebo, jer ponekad mislimo da Bog više ništa ne može u našim životima. Ali to nije istina. Svatko od nas ima svoju bijedu, bol, bankrot. I svako bi htio uzdahnuti s Isusom na znak da je sve gotovo. Međutim, Isus iznova poziva, pogledaj sa mnom u nebo, ispunit ću te svojim duhom, duhom svetim. Dragi moji, vjerujem da vas svaki put dotakne Božja riječ. Ne zato što ja to govorim, nego zato što je riječ takva. Ona stvara sve novo čini. I to je predivno. I neka vas prati Boži blagoslov. Sjetite se i moje družbe u molitvi, družbe Duha Svetoga. Sjetite se svih ljudi koji trpe, koji možda ne mogu govoriti, možda su zaboravili pogledati u nebo. Neka sve nas blagoslovi i sačuva od svakoga zla, sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pane Isuse Marije.